J E Č N I K. Riječnik, riječnik. T R E Č A. Treća, treća. L E K C I J A. Lekcija, lekcija. Treća lekcija, treća lekcija. V J E Ž B A J M O. Vježbajmo, vježbajmo. N A G L A S A K. Naglasak, naglasak. I Z G O V O R. Izgovor, izgovor. R I J E Č. Riječ, riječ. R E Č E N I C A. Rečenica, rečenica. S L O V O. Slovo, slovo. T O Č A N. Točan, točan. N E T O Č A N. Netočan, netočan. D A da. N E ne. Da ne. I S P R A V N O. Ispravno, ispravno.